Lijep pozdrav svima. Evo na početku smo najljepšeg doba godine, onog božićnog, a danas otvaramo prvi prozorčić na našem adventskom kalendaru. Predlažem da ove godine umjesto kupovnog izradite svoj vlastiti adventski kalendar. U izradu kalendara uključite vašu djecu, vidjet ćete, bit će veoma zabavno, a na kraju imat ćete unikatni kalendarić. Ja svake godine izrađujem kalendare, stoga ću vam predložiti nekoliko opcija kako možete izraditi kalendarić. Nekako je najbrže i najjeftinije sakupiti kartonske rulice koje svi imamo i od njih je veoma lako izraditi kalendarić. Sakupite 24 rulice, posložite ih u kartonsku kutiju. Ja sam se poslužila kutijom od cipela. Omotate ju nekakvim šarenim papirom. Možete na gore na kutiju složiti krović, znači s detaljima se možete poigrati. Poklopac izrežite od papira, polijepite gore brojeve. Unutrašnjost ispunite na način koji se vama sviđa. Isto tako možete kartonske rolice omotati šarenim papirima da izgledaju kao bombončić. Te bombone možete polijepiti u krug ili na nekakvi karton, ovisno o mjestu gdje ćete kalendar izložiti. Gore na bombončić potrebno je još zalijepiti broj. Brojeve mogu djeca naravno izrađivati. Isto tako predlažem vam, ako imate materijala, da izradite kalendarić od ovih čvršćih rolica. One su veoma čvrste i stabilne, no potrebno ih je rezati pilicom. Od njih sam radila ovakve šarene kućice. Znači, najprije je potrebno izraditi krović, zatim izradite ove detalje. Isto tako one se mogu s ove strane puniti, a ovdje ih zalijepite tako da ne ispadne ono što ste stavili unutra. One su veoma dekorativne u vašem prostoru. Kalendare ne morate nužno puniti slatkišima. Možete djetetu staviti pokoji zadatak da izradi u vrijeme adventa, da zajedno s vama ispeče kolač, da napiše čestitku, da sakupi nekakve igračkice za prijatelje koji nemaju igračkice. Možete mu staviti zagonetke da traži po kući ono što ste vi sakrili. Vidjet ćete, djeci je to jako, jako zanimljivo. Vama će možda oduzeti nešto više vremena, ali rezultat na kraju će biti lijep i unikatan adventski kalendar. Uživajte u izradi i vidimo se sljedeći tjedan. Bok!